Poštovani gledatelji, dobar vam dan u podnevnom dnevniku. Snažan potres magnitude 6,1 prema Richteru sinoć je malo poslije 23 sata pogodio Bosnu i Hercegovinu. Poginula je 28-godišnjakinja iz Stoca. Epicentar je bio u Ljubinju, a podrhtavanje se osjetilo i u većem dijelu Hrvatske, osobito u Dalmaciji, treslo se i u Sloveniji, Srbiji i Crnoj Gori. Nakon početnog šoka ljudi su istrčali na ulice, ponijeli su samo najnužnije. Ko horor film. Horor. Jesli u ovoj zgradi mi živimo, sve pad, počelo padati iz ormara. Grozno. Svi prepala, ona se prepala. Ova djevojčica, na sreću, premalena je da bi bila svjesna katastrofe koja je pogodila jug Bosne i Hercegovine. Brojne obitelji noć su provele u automobilima. A šta ćemo, hvala Bogu, pa smo živi ostali svi. Jeste se prepali? Pa? Jesmo, Boga mi, familiju, djecu imamo, sve. Ovako izgleda nikad nije prije bio? Nije, ne daj Bože, gorijek samo. 30 godina imao, ali nisam ovakav zemljotres zapamtio. Bilo je strašno. Ima li još kakvi oštećenja? Ne znam, evo idemo i mi dalje da vidimo da nije ko ugrožen. Da pomognemo. Da pomognemo. Šteta se još utvrđuje u blizini epicentra potresa, općini Stolac. Ondje je danas gorka tišina. U odronu stijene na obiteljsku kuću poginula je 28-godišnja djevojka. U dom zdravlja cijelu noć su stizali ozlijeđeni, panika je učinila svoje. Bilo je tih nekih par sitnih povreda, istegnuća ligamenata, zglobova, kako su bježali, iščašenja noga, ali ništa značajno. Tutnjava i trešnja uzdrmale su cijeli kraj, uznemirile i Spličane. Pa ne znam, evo ljudi padali sa stolica, vrištali malo i to je to bilo. Besana noć glavna je tema i jutros na Stradunu. Zatresla je, ja sam rekao ženi, smiri se, jer za sada je gotovo. Ali jutro su 4.20, sam sada slučajno digao, sam se morao dignuti, osjetio sam samo onaj manji. Tijekom noći zabilježeno je 40 naknadnih slabijih potresa. Svi se nadaju da to označava smirivanje tla. Idemo uživo u Stolac gdje je stradala 28-godišnjakinja. Ondje je Ilko Barbarić. Ilko, podrtava li tlo još uvijek i koje su najnovije informacije? Evo, prije svega treba reći da se još uvijek sliježu dojmovi od noćašnjeg potresa ovdje u Stocu, ali u cijeloj Hercegovini. Razumljivo sasvim, jer brojni su građani proveli noć u svojim automobilima ili na nekom drugom skloništu ili pak na ulici u strahu da se ne bi ponovilo. Svakako, treba reći da smo prije nekih sat vremena razgovarali sa načelnikom općine, odnosno gradonačelnikom Stoca, koji je rekao da je jutros zasjedao stožer civilne zaštite, koji je ocijenio da je ima znatne materijalne štete, da se danas ovog časa ide u obilazak ne samo ovdje grada Stoca, nego i šireg područja, da se potpunosti utvrdi što se zapravo događalo. Vidjeli smo osnovnu školu ovdje u Stocu, jednu opriču velikom zgradu, kamenu zgradu koja je znatno oštećena, osobito krov i gornatovi, tako da srećom nitko nije stradao u blizini, iako je palo dosta crijepa i žbuke. Podsjetimo također da je ono što je najzapravo žalostnije u cijeloj ovoj priči, poginula građanka Stoca koju je ubio kamen koji se odronio tijekom za vrijeme ovoga potresa. I evo danas popodne i cijelo jutro stižu brzojavi sućuti kako od visokih političkih dužnosnika ovdje u Bosni i Hercegovini, tako i drugih krajeva. Pred ovoga Obradovića, načelnika općine Stolac, zvao je i ministar vanjskih poslova Republike Hrvatske. Gordan Grlić Radman je razgovarao s njim, a u poslijepodnevnim satima ovdje se očekuje dolazak i visokih dužnosnika iz vlasti Bosne i Hercegovine. Hvala Ilku. U seizmološkoj službi ističu da s obzirom na jačinu prvog možemo očekivati dosta jake i naknadne potrese magnitude veće od 5 prema Richteru. Ne očekuje se da bi potresi u BiH mogli izravno utjecati, odnosno izazvati potrese na području Hrvatske. Evo kako seizmolozi tumače činjenicu da je ovaj potres izazvao manju štetu od onog na Banovini, iako su bili sličnog intenziteta. To je za očekivati, radi se jednostavno o podlozi, odnosno o tlu ispod objekata.
Na Banovini smo imali rastresiti teren, odnosno aluvijalne naslage koje pojačavaju efekte potresa na površini. Imali smo i efekte likvefakcije, znači kad se tlo doslovce pretvara u žitku tekuću masu, pa se i tu pojavljuju veće štete zbog tonjenja objekata i tako dalje. Ovdje je stijena je najbolji materijal na kojem treba izgraditi kuću jer će vam efekti potresa biti najmanji.